I devetu godinu za redom pozitivnim koncertom u Zagrebu obilježen je svjetski dan borbe protiv AIDS-a. Zvijezde večeri bili su Urban te Goran Bare i Majke, a koncert je otvorila riječka grupa Kvazar, čiji je single s Josipom Lisac u posljednje vrijeme jedna od najemitiranijih pjesama u Hrvatskoj. Pa jedno prekrasno iskustvo, stvarno. Gospođa je iz svih nas iznenadila svojom biti veličinom, skromnošću, ne? A naravno o glasovnim mogućnostima neću pričati, stvarno neću pretjerivati da kažem da bez problema može na svjetskoj sceni bilo koga stati. No čitav dom sportova rasplesala je i srpska ska hip-hop skupina SARS. Pozitivan koncert u organizaciji udruge HUHIV osim zabave ukazuje na probleme AIDS-a i HIV-a. Nešto o čemu mladi još uvijek nisu dovoljno obavješteni. Sve te grupe koje su doveli ovdje imaju neku poruku ljudima i svijetu. Tipa SARS se slušam, ne znam od kad su počeli raditi. I doslovno su me prosvjetili, imaju tu neku savršenu poruku svijetu. Nisu baš. Trebali bi više biti obavješteni i informirani. Edukacija u školama je slaba. Znači, to smo učili se inače u školi, ali smo naučili. Dobili su sve primjerke za testiranje, tako da jako dobro. Aj dobro leti. Iako uporište i dalje ima u edukacijskom i humanitarnom karakteru, pozitivan koncert je i devetu godinu za redom ostao jedno od najvažnijih glazbenih okupljanja u Hrvatskoj.